evo nas u Temišvaru. Odlučili smo se za vikend putovanje, odnosno jednodnevno putovanje. Ovaj puta sa turističkom agencijom. Upravo smo stigli u sami centar Temišvara. Idemo istražiti što ovaj grad nudi. Nemamo puno vremena, ali nadamo se da ćemo barem nešto uspjeti vidjeti, čuti, zanimljivo naučiti. U samom centru Temišvara, s Trga Pobjede, odakle smo krenuli naše istraživanje, ističe se velika pravoslavna katedrala izgrađena u novom moldavskom romaničkom stilu. Visoka je 90 metara, ima 11 tornjeva, a unutar nje nalazi se ulaz u muzej. Obilazak muzeja je besplatan i ako vas put odvede u Temišvar, nemojte propustiti ovu priliku. U muzeju se nalaze povijesno-vjerske knjige i umjetnička djela koja se dosta razlikuju od primjerice katoličkih slika i umjetnina. Zbirka uključuje tisuće rijetkih crkvenih knjiga, stotine ikona i slika te brojne crkvene predmete izrađene od plemenitih metala, tkanina i ukrasa. Naša šetnja počela je na Trgu Pobjede, mjestu gdje je započela Rumunjska revolucija 1989. Katedrala i opera su na suprotnim stranama. Nastavili smo prema Trgu Slobode, najstarijem trgu poznatom po povijesnim zgradama i događanjima, gdje je grad lijepo ukrašen u duhu nadolazećeg blagdana Uskrsa, a nakon tog trga krećemo prema trećem Trgu Jedinstva. Nalazimo se na trećem trgu, Trgu Ujedinjenja u Temišvaru. Za njega je specifično, tako nam sad baš upravo kažu, da se katolička i pravoslavna crkva, da su jedino ovdje na ovom mjestu ovoliko blizu. Pa evo snimit ću da vidite. Ovdje je pravoslavna, a na drugoj strani je katolička. I napokon je došlo vrijeme za klopu, negdje oko 1 sat je idemo u restoran Karađorđe. Jako smo gladni i umorni i jedva čekamo. I još smo htjeli reći da idemo probati nešto tradicionalno rumunjsko. Danas za glavno jelo biramo Karađorđeve šnicle, gurmansku pljeskavicu, Karađorđevu sablju i bečki odrezak.
Za desert po preporuci biramo tradicionalnu rumunjsku slasticu papanaši. Možete izabrati verziju s čokoladom, iako je originalna verzija s preljevom od borovnica i vrhnjem. Obje verzije su fantastične. Temišvar je poznat kao jedan od najzelenijih gradova u regiji, s mnoštvom parkova i zelenih površina koje lijepo nadopunjuju povijesnu arhitekturu. Dok hodamo prema parku Ruža, iako nismo u sezoni cvjetanja, i dalje možemo osjetiti mir i opuštajuću atmosferu ovog popularnog gradskog prostora. Park je omiljeno mjesto za odmor i šetnju, savršen za bijeg od gradske vrede. Nakon parka nastavljamo šetnju uz obalu rijeke Begej, koja dodatno oplemenjuje ovu šetnicu i pruža predivan pogled na prirodu u srcu grada. Prije polaska valjalo bi nešto prigristi. Biram opet nešto domaće, takozvanu placintu. Usporedila bih je možda sa pancerotama. Ovo je odlično. Baš je jako dobro. Top. Temišvar je 2023. godine bio europska prijestolnica kulture, pa su obnovljeni mnogi gradski prostori, a trgovi i parkovi ukrašeni. Također, primijetili smo puno zanimljivih uličnih umjetnika koji dodatno oživljavaju grad. Evo i ovoj našoj temišvarskoj avanturi došao je kraj. Sad je 5 sati po našem vremenu lokalnom, 6 po njihovom. Međutim, moramo sjesti na bus jer dug je put nazad kući. Bilo nam je lijepo, fino smo jeli, prošetali smo i nauživali smo se. Hvala vam na gledanju. I još nešto, Da. si zaboravio. Zahvalili bi se Anima Travel agenciji, turističkoj i našoj teti vodičkinji koja je bila fenomenalna i svaka pohvala na organizaciji. Anima, odlične cijene i odlična usluga, svaka čast. I to je to. Odjava od nas. Stanku, to će tamo biti nekih 2 sata vožnje. Evo još malo pogledajte gdje imamo malo